Dobar dan. U današnjem video zapisu ću uraditi sam sebi repliku zato što sam u prethodna dva zapisa, odnosno u pretprošlom, napravio grešku što se tiče šeme, komandne šeme, promjene smjera vrtnje trofazonasionalnog motora kombinacijom zvijezda trougao, odnosno maketa ispravno radila po ispostavit će se kasnije neispravno. Međutim, kada sam poslije toga remontovao dva sklopnika i vratio ih, nije radilo kako treba. Sklopnik C3 uopšte nije se uključivao, nego odmah C5, što naravno nije dobro. Imao sam neke komentare da nisam objasnio sam način izvođenja komandne šeme, pa ću sad objasniti to, evo nastat ću, a i pokazat ću ti greške. Dobar dan, u današnjem video zapisu ću pokazati komandnu šemu promjene smjera vrtnje motora kombinacijom zvijezda trougao, koju sam već pokazao, ali sa jednom greškicom, a sada ću nju da ispravim i da malo detaljnije pokažem tu komandnu šemu. Prvo ovdje sam prebacio bimetalni relej iz razloga što u energetskoj šemi ide odmah iza osigurača, pa ću ga tu smjestiti. Za sad nije fiksiran, ali ta šema nas sad ne interesuje, nego komanda. Znači, sa osigurača dolazi na bimetal 95, sa 96 ide na tipkalo za isključenje. Ovaj, s njega ide 1-2 smjera tipkalo za uključenje, prvi smjer tipkalo za uključenje, drugi smjer. I onda ovo, to su ovdje ove smeđe, sve je tu ista tačka, znači čvor. Za, znači tu su kontakti 13, 23, 13, 23, 13, 23, ovamo su 14, 24, 14, 24, tu su žuto-zelene, znači po bojama ide na, znači kasnije pokazano, na mirni, znači da ne može da bude ova C1 i C2, ne smiju se istovremeno uključiti jer se tu vrši promjena dvije faze, bio bi dvofazni kratki spoj. I onda ovi plavi idu na C3 i na C5 uključenje, tu je vremenski šema. Evo, mogu je i pokazati u čemu je stvar. Nekad je dobra, a nekad dobro uklopi. Znači C3 prvo treba uklopiti, pa ono poslije isteka pozičnog vremena C5, C3 se treba isključiti. Ovdje ću uključiti ovaj C1, evo, ovo je C5 odmah uključeno, znači nije dobro. I opet, evo, sad je ispravno. Znači od tri puta, jednom je dobro, dva put nije. Što je, znači, neispravna šema. Evo, uklopio je sad trougao, ovaj je sklopio zvijezda i to je dobro. Međutim, evo, opet je dobro, sad nije dobro. Pa nije dobro, pa dobro. I uglavnom, to znači da nije dobro. Sad ću nastaviti ispravno i vratit ću ispravno, pa će biti dobro uvijek kako i treba biti. Ovdje primjenjam ovaj drugi način crtanja koji je u stvari u privredi i praksi najbolji. Poslije komandnog osigurača ide 95-96 kontakt bimetalnog releja, jedni kontakt naravno, pa tipkalo za isključenje samo jedno i s njega ide sada na jednu stranu, tu nam je tipkalo za uključenje prvi smjer, a ovdje tipkalo za uključenje drugi smjer.
I jedan i drugi imaju svoje kontakte. Za samozdržanje 13-14, C2. I ovo je naravno 13-14, C1. Ovdje ću nacrtati, znači ovaj prvi smjer, odnosno sklopnik C1, će se moći uključiti samo ako je C2, znači njegov mirni kontakt, isključen. Ako je C2 isključen, znači to će biti mogućnost da se uključi C1. Ovdje će biti neutralni. Potpuno identično je ovdje, s tim da će biti sada 21, 22, C1. I ovdje je C2. Ovdje sada, evo znači sad ću ovdje ovako da ne bude previše, znači ne ova, nego ovdje. C1 i identično 23 24 C2. Ovdje će biti, evo na oglavu ispod ovoga će biti C3. C3, pa pored njega će biti vremenski relej. D3 i ovdje će biti ispunjeno C5, znači ili trouga, ovo je zvijezda. Ovdje sam sad, ovdje je bila nacrtana linija, ali tu je prečno isto, pa ide kontakt vremenskog releja, bila je 4 i 5, međutim ne znam zašto mi je to, ovdje treba 6, na 6 je, to je ovaj kontakt, evo nastat ću ovdje 6, 5 i 7. Znači ovako je, a tu je na vremensku releju, a kada prebaci onda ide na 7. Znači 6 i 5. Ali mogu ovdje da stavim mirni, recimo, kontakt 21, 22, C5, to je tu, a vremenski ide paralelno sa C3. A ovdje ću nacrtati ovako 6, 6, znači ova linija, nešto mi je ljepše ovako, a ovdje će biti 7. I ovdje će biti sada 21, 22, C3. To je ta ispravna šema, po njoj ću sad uraditi i to će biti ispravno potpuno. Ovaj vremenski relij koji sam upotrijebio u ovoj šemi je 3.15.01, poprilično star relij države koje više ne postoji. Evo njegove slijepe šeme, evo malo prije sam govorio 15, 16, 18, ali ovdje u objašnjenjima je upravo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, s tim da ne ide tim redom, ali ide ovdje. Ovdje je ta šema, 1 i 2 su namot, 3 i 4 je 25 i 28. Evo ga, tu je ovaj gore relij, znači on je otvoren. Tu ovdje, evo ako ovdje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 je uzemljenje, a ova gore, ovi gore gdje se prebacuje su 15, 16 i 18. Evo ovdje u šem 15 je 6, 16 je 5 i 18 je 7. Znači upravo onako kako sam već malo prije i
rekao, sad ću to spojiti, praktično to znači da u onoj staroj šemi trebam skinuti vodišto ide na mirni kontakt sklopnika C3 i spojiti ga na vremenski relije, pošto nemam tako dugog vodiča, spojit ću ga sa rednom stezaka i ovo mi je nekako najbrže sad, pa ću vjerojatno zamijeniti ovo kad napravim malo duži vodič. Dobro, to je to i sad ću uključiti. To će i C3, ubrzat ću više puta C3, svaki put C3. Sad ću probati drugi smjer. Evo ga, evo. Znači, svaki, evo, prvi ponovo, prvi C3 ubacuje. Naravno. Da kažem da ovo nije moja prva greška ovih 160 i nešto video zapisa, ali je najveća i najkrupnija. Ostale su sitne. Mnoge sam ostavio namjerno, ne bi neko pronašao i komentarisao, međutim do sada nije baš niko. Doviđenja.